Baš mi je drago. Otkud vi dolazite ovako kao bajka? Ne znate gdje živite, svi živite na različitim krajevima svijeta, vidim neki iz Japana, neki iz bajke, neki iz poneke priče, dječje ili možda ne. A, imamo ovdje Batmanicu, možda ona zna otkud dolazi ako nije iz Gotham City-a. No, di živite? U Zagrebu. U jednom gradu iz Mašte, zove se Zagreb. Dječji zbor bajka, da, oni su vam iz Mašte, tako da ne znaju baš pravu lokaciju, jer to može biti bilo gdje želite, zamislite ili poželite živjeti. Imamo koga? Batman, strašni Batman, dobar dan. Ja sam vam vaš brodski mali, kak se ti zoveš? Marko. Jel znaš cijeli tekst na pamet ili moraš nekog imati da ti prišapčaj malo? O, da. Šta da, ti šapču ili znaš sve na pamet? Znam sve na pamet. Ma bravo Marko, jedan veliki pljesak za Marka, za Batmane, za princeze, za ove japanske dame, za Pipi Dugu Čarapu, za sve njih i za cijeli dječji zbor bajka iz Zabrega. Jedan veliki pljesak, molim vas. A kad se ide sad van odavde? Oprostite, u okruženju sam. Odoh ja u inkognito vode. Aj bok. Ovo je more, djece, ovdje. Ja se reća da znam plivat. Moramo još reći dok se zbor bajka namješta da su prvi natjecatelji ovogodišnjeg srakotrka već pristigli do cilja i da su se uspjeli pronaći u gustoj magli koja na brdu tepec vreba iz svakog i za svakog drveta. Poslije ćemo nekoga od njih uloviti ako ne budu brzinski otrčali u toplije krajeve, pa da vidimo kako je bilo po toj trasi orijentacijske utrke zvane srakotrk tradicionalne u organizaciji naravno orijentacijskog kluba Ljapetić iz Sanobora. I dječji zbor bajka kreće, svi se snimaju, svi se nišenju, svi naravno mrdaju gudama. Možete i vi, uživajte i vidimo se za koju minutu.
Marko.